Vaš stavak ovog bijelih lista, čuli smo već stavak ovog crnih lista, koji također nije nešto što ste usvojili, nešto je što vlada obećavala, nije realizirala, sada se spominju bijelih lista, mislite da je to dobra ideja i da će nam trebati toga doći? Ovo su sve nekakvi pokušaji da vlada pokaže da nešto pokušava učiniti, ali kolosalna greška je već napravljena. Ponosan sam što sam dio kluba koji je upozoravao da je najgori trenutak za uvođenje eura nakon godine dana inflacije, u jeku inflacije, što je bio dodatan udar na naše građane u svim europskim zemljama u kojima se uveo euro, došlo je do porasta cijena i zaokruživanja na više, a posebno kada to napravite u ovakvom trenutku. I ponosan sam što sam glasao protiv uvođenja eura u ovom trenutku. Dva puta smo dali zaključak odgodi uvođenja eura u proceduru, nažalost odbacili su ga i vladajući, ali i veliki dio oporbe, dakle, i SDP i Možemo. Sad je kasno, možemo mi napraviti nekakve bijele liste trgovaca sa onima koji nisu poskupili cijene, ali ja sam uvjeren da s obzirom pod kakvim su udarom naši građani, da oni već i sami gledaju gdje im je jeftinija kava, gdje mogu nešto jeftinije kupiti u nekakvoj trgovini, gdje im je povoljnije za njihov standard i za njihove novčanike. Ja sam neki dan u jednoj emisiji rekao da Andrej Plenković i ova vladajuća većina nisu svjesna kako žive hrvatski građani. Oni ne znaju da kada ljudima crkne bojler, a istovremeno dobiju pozivnicu na vjenčanje i pokvari im se na nešto na autu, da moraju dizati nenamjenski kredit. To je gorka stvarnost u kojoj se trenutno nalaze hrvatski građani i zato će MOST, dakle mi ne možemo sad plakati za prolivenim mlijekom, oni su napravili s eurom ovo što su napravili, ja sam uvjeren da će i hrvatski građani zbog toga kazniti, a ono što mi možemo činiti to je ono što smo radili do sad. Davati prijedloge za povećanje plaća hrvatskih građana, to će biti naš fokus, da se poveća neoporezivi dio odbitka na plaću, da se smanji porez na dohodak, da se umjesto ovog nepravednog sustava poreznih olakšica koje imamo, dakle, za djecu, da se uvede jedinstveni dječji doplatak koji bi više išao u korist obiteljima koji imaju manje novca, i to su stvari kojima ćemo se mi baviti. Ovo su ljudi koji su odljepljeni od stvarnosti, koje ne zanima niti obnova Banovine, niti inflacija, koji se bave Ukrajinom, istovremeno dovode ruske trgovce u ZTC, ruske trgovce oružjem, istovremeno im jahte koje su pod sankcijama, jahte ruskih tajkuna, nestaju kao da nestane nekakav kajić u nekakvoj uvali na Jadranu, dakle to je politika ove vlade, a predstavljaju se kao nekakvi veliki borci za Ukrajinu, heroji Ukrajine, istovremeno ne mogu doći na Banovinu da ih neko ne izgađa grudama snijega ili se ne smiju pojaviti u Splitu da ih građani ne bi izviždali. Jednostavno, ova vlada ide svom kraju, bez obzira što tvrde analitičari, mediji, razno razni akteri, jučer se moglo vidjeti u kakvom je stanju Andrej Plenković, nitko ga nije na onakav način deklasirao kao naš kolega Raspudić, i te priče da je on nekakav lider, da nema oporbe, to su mantre iz HDZ-ovog PR-a, isto kao i ove mantre o tome da oporba je protiv Ukrajine i da nije osudila rusku agresiju.